Za izmjene izbornih jedinica vidjeli smo prijedloge oporbe da se imenuje dio stručnjaka također u radnu skupinu. Vidimo je premijer odbio takav prijedlog. Što na to kažete i koji je neki model onda koji bi vas zadovoljio? Mi smo podnijeli prijedlog odboru za Ustav, sjednica odbora za Ustav je utorak i tamo ćemo sučeliti argumente. Ovoga, situacija je takva da je, čini mi se, krajnje vrijeme da se zna po kojim ćemo izbornim pravilima ići na izbore sljedeće godine. Ovoga, i to je to. Ustavni sud je dao svoj prijedlog. Jedini prijedlog trenutno izbornog zakona koji u proceduri je prijedlog kluba zastupnika SDP-a i čekamo vladin prijedloga. Po onome što dobijamo signale iz redova vladajućih, ni oni još nisu donijeli odluku na koji način će provesti odluku Ustavnog suda. Što se tiče ovog prijedloga koji smo mogli vidjeti u medijima, gospodina Pokosa, kakav nam se po prijedlogu je nešto? To sam jednu 15 puta komentirao, ali mogu i 16. Prijedlog koji je bio u medijima je inženjerski zadatak koji ne može završiti drugačije nego da se proizvede jedan Frankenstein. Kad kažem Frankenstein, to mislim na ono što bi predstavljalo sedmu izbornu jedinicu koja bi počinjala u Viru, a završavala u Novskoj i obuhvaćala otok Krk. To samo govori da model 14 puta 10 je takav da izaziva određeno podozrenje građana zbog neprirodnih izbornih jedinica. Smatram da izborne jedinice se trebaju poklapati sa granicama županija, a onda u okviru toga se može razgovarati o eventualnom broju. Mi smo predložili 6 izbornih jedinica koje su više manje prostorno, teritorijalno i regionalno logične i nismo vidjeli bolji prijedlog za sad. Što